On je bitan zato što na jednom mjestu definira vrijednosti za koje se zalažemo, također i ključne politike koje za koje znamo da će donijeti dobro i rješavati probleme građana. Ono što se može vidjeti iz tog dokumenta jeste da one ključne politike za koje smo se zalagali, a to je sloboda, o kojoj će više govoriti na svoj način i zastupnik Miletić i zastupnik Troskot, isto tako teritorijalni reustroj, borba protiv korupcije, sve te politike sada su unutar ove deklaracije. Ono što je ključno reći da deklaracija našim politikama daje strukturu, daje trajnost ljudima koji nam pristupaju, daju jasnu perspektivu. Također, samom ovom političkom deklaracijom mi završavamo jedan cjeloviti proces osnaživanja stranke, osim što podižemo lokalne, regionalne organizacije, nama pristupaju brojni ljudi i to je jedan od razloga zbog čega smo htjeli donijeti političku deklaraciju. Obitelj je MOST-u temeljni nukleus društva. Obitelj je MOST-u fundament na koji mi onda gradimo sve naše politike. I MOST će učiniti sve što može u hrvatskom društvu da sačuva obitelj i da se brine o obitelji. Demografska obnova ključno je pitanje za nacionalnu sigurnost, ali i za opstojnost cijele Republike Hrvatske, te ćemo sve buduće politike morati između ostaloga mjeriti kroz pokazatelje utjecaja na demografiju. Sloboda, jedna od naših najvažnijih prednota i kategorija, se najbolje očituje kroz slobodno tržište i smatramo da bi hrvatsko gospodarstvo trebalo funkcionirati prema zapravo mehanizmima slobodnog tržišta, a da se smanji i što više ograniči upliv države u funkcioniranje samog gospodarstva. Smatramo da bi država trebala biti vlasnik onih strateških poduzeća, strateških resursa, međutim sve ostalo bi trebalo prepustiti tržištu i da je što manje stranačkog i političkog upliva. Kako ocjenjujem zadnje desetljeće ili prvo desetljeće MOST-a? Pa mislim da vam dovoljno govori da je MOST jedina stranka koju su nazivali trećim putem, a koja ne da je preživjela, za nju nije glagol preživjeti, niti opstati, nego koja je uspjela. A ako smo jedini, onda možete znati da to baš nije bio lagan zalog.